Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, dok Isus govoraše mnoštvu, eto majke i braće njegove. Stajahu vani tražeći da s njime govore. Reče mu netko, evo majke tvoje i braće tvoje, vani stoje i traže da s tobom govore. Tomu kojemu to javi, on odgovori. Tko je majka moja, tko li braća moja? I pruži ruku prema učenicima. Evo, reče, majke moje i braće moje, doista, tko god vrši volju oca mojega, koji je na nebesima, taj mi je brat i sestra i majka. Hvala Isus i Marija, dragi brate, i tebi još draža sestro, neka ti je blagoslovljen ovaj dan i radostan, i nadam se da te ovo slušanje Evanđelja već toliko otvorilo ovoj milosti Duha Svetoga, da jedva čekaš vidjeti što će Gospodin danas učiniti s tobom i sa mnom i s čime će uljepšati ovaj današnji svijet i današnji dan. Započeo bih s jednom pričom. Jedna učiteljica pokušavala govoriti djeci o posvajanju. I onda se je išla zapitati prije svega djecu da li možda neko od njih već zna što to znači biti posvojen, ili da li neko ima da to zna ili da je posvojen, da ne bi bilo da nekog ne povrijedi ili tako nešto. I jedna djevojčica je digla ruku i rekla da, ja sam posvojena. I pitanje učiteljica, što to znači? A djevojčica je odgovorila, to znači da ja nisam rasla 9 mjeseci u majčinom trbuhu, nego u majčinom srcu. Znači u nečem konkretnom. Znači, ljubav majčina nije samo to, evo, čak ni ovo nešto tjelesno, nije čak nikakva samo misao. I o tome govori Gospodin danas u Evanđelju. To što mi želimo, imamo puno nakana svega, uvijek nas treba samo podsjetiti na onu staru poslovicu da je put u pakao popločen dobrim namjerama. I često nas se samo tu zaustavljamo. No Gospodin želi nešto više. Gospodin želi da mi budemo njegova obitelj. A kako postati obitelj Isusova? Pazite, ovo nije samo neka metafora. Ovo nije neka onak zezancija, šala, nego Isus želi da mu ti i ja budemo brat i sestra, majka i otac i tako dalje. Da budemo stvarno tako sjedinjeni. I kaže kako do toga doći. Da to nije samo da se do toga dolazi razmatranjem Svetoga pisma. Što znači da Sveto pismo nije, razmatrati Sveto pismo, to nije samo nekakav hobi, evo tu i tamo, malo se informiram, malo nešto evo pročitam, malo se evo tu pomolim. Razmatrati Sveto pismo znači ulaziti u Isusovu obitelj, u obitelj koju Isus želi stvarati. I treba tu biti ponizan i priznati još jednu stvar. Možda svako od nas ima i neku svoju viziju u obitelji, možda nisu najbolje i najsrdačnije i svakakve. Ali ako želimo biti dio Isusove obitelji, onda treba dopustiti njemu da on bude taj koji stvara, koji vodi glavnu riječ kako stvoriti obitelj. A budimo realni, čak i naše obitelji se stvaraju riječju. Riječju koju dvoje mladih pred oltarom izmjenjuju kada se izražavaju tu ljubav i stvaraju, preko njih Gospodin usavršuje taj sakramenat braka, njihove ljubavi. To je početak i današnjih obitelji. Ta ljubav Kristova koju ti mladenci u tom trenutku izražavaju. Prihvatimo tu riječ srcem, duhom i izrazimo ju pa i tjelesno kroz naše služenje, kroz naše sebedarje, kroz suosjećanje s drugima i kroz sve ono gdje nas Gospodin danas bude slao i zvao. Siguran sam da će biti puno izazova i da neki neće biti lagani. Ne boj se, Gospodin je uz tebe, Gospodin želi da mu dođeš još bliže i da posvjedočiš ovome svijetu kako je on predivan. Svako ti dobro i doživi Isusa.